Poštovani sugrađani, poštovani dame i gospodo, izuzetno mi je zadovoljstvo i čast da vas večeras mogu u ovim prekrasnim prostorima Hrvatskog doma pozdraviti povodom večeri Branka Crlenjaka, večeri kada ćemo predstaviti nama već dobro poznatog i dragog sugrađanina. Ja sam ga srela u gimnaziji kao svog profesora. Naravno, on je sa svojom ozbiljnošću malo ulijevao jedan određeni strah. Nije mu se bilo jednostavno približiti, a onako ono sve što se šuškalo zapravo o njemu i njegovom životu za tada nama naprosto neshvatljive situacije, bilo je da kod njega u kuću dolaze pjesnici, književnici, umjetnici, slikari, imena koja smo mi tek onda kroz gimnaziju ili kasnije kao muzealci zapravo uspjeli saznati, upoznati, a kasnijim djelovanjem muzeja i u muzejskim zbirkama imati njihova djela. Večeras dio ovog događanja svakako je i ova izložba u okviru ove prezentacije i promocije knjige pjesama, što je vrlo raritetno za našeg slavljenika Branka Crlenjaka, Braneta, ali prvenstveno želim reći o ovoj izložbi koja je još svježa, još se suše, slike nemojte dirati, šalim se, nije tako, ali to je posljednji opus, posljednja sredina koju je naslikao, ali to nije zadnja, već nove slike je počeo i već se nova izložba radi, profesor već slika dalje, nadamo se da ćemo vidjeti još izložbi. Ali evo ova, u okviru ovoga opusa, ja sam je nazvao i profesor je sam rekao da je naziv te njegovog opusa od 40 dijela Vegetacija. Vegetacija, a ja sam rekao ili nova slikarska vukovarska priča. Branko Crlenjak Vegetacijom nastalom 2008. i 2009. godine obuhvaća u svom slikarskom opusu dio pejsažnog slikarstva, odnosno u tim slikama naglašava čistoću likovnog govora u jednom pseudonarativnom i poluapstraktnom stilu. Nazvao sam taj ciklus slika Crlenjakovim bijegom od stvarnosti svakodnevnog života i ulazak u zatvoreni svijet floralne, polivalentne imaginacije iskazane dominantnom jednostavnošću koja zrači duhovnom čistoćom. To su ciklusi koji nisu dovoljno vrednovani, a jedni su od najznačajnijih u njegovom opusu. I nastavio svoje slikarske iskaze u uvijek prisutnoj ljubavi na platnima čiji opus traje u neprekinutom nizu sve prisutnih vukovarskih, nostalgičnih gradskih observacija koje čine dio njegovog urođenog umjetničkog korpusa. Nema baš puno publikacija na kojima je kao mjesto izdavanja otisnut Vukovar. Pogotovo ne od 1991. godine na ovamo. To je jedan od bitnih elemenata o kojima govorimo dok ovu vrijednu knjigu predstavljamo vama, čitateljima. Ovu je knjigu autor naslovio skromno i jednostavno općom imenicom Zapisi. A ti zapisi, njih 70, sve su samo ne jednostavno štilo. No svi su no name, bez imena. Autor rijetko stavlja i datum zapisa. To mu očito nije u prvom krugu interesa i važnijih stvari. Zapisane su misli, osjećaji, zaključivanja, iskazivanja, razmišljanja, donekle sve bezvremenski. Citat. Jer nepromjenjivi je sustav samo privid čvrstoće. U proslovu se dakle autor ipak obraća čitatelju, no nemamo namjeru pomoći ni na bilo koji način. Kvalificira vrstu svojega teksta kao narativni oblik poetskog izražaja. Spominje višeznačnost riječi i rečenica, a to je pak činjenica zbog koje ćete, dragi čitatelji, vjerojatno se vraćati na neke rečenice poslije prvoga čitanja. U proslovu Crlenjak traži, od mene bi bilo vrlo uljudno reći moli ili sugerira, ali to ne bi bila istina, dakle traži od čitatelja sljedeće.
Citat: nemojte zlonamjerno tumačiti ove zapise. U ime Gradskog hrama kulture i knjige i u svoje osobno ime čestitam autoru na hvale vrijednom daru, našem gradu, hrvatskoj publicistici i završavam citatom iz predstavljene knjige, životu kao skupocjenoj robi. Hvala. Ja sam to već jednom osobno učinio, zahvaljujući se autorima koji su uložili puno napora da se upravo ova promocija održi ovako kako jest i u ovom prostoru. Želio bih se zahvaliti svima nazočnima koji su se odazvali i na taj način popunili upravo ovu promociju. A ne znam što bih još rekao, pa bolje onda da ništa ne govorim. Moje slike su zaustavljeno vrijeme kroz mitsko oživljavanje prošlosti, zato moram iskoračiti iz povijesti i smjestiti likovni izričaj izvan sadašnjosti i budućnosti, pa sintetizirajući sebe preinačiti boju umjetnost, dati ono što izvire iz moga rengen mozga i provincijskih dispozicija izvan vremenskih utjecaja. Uronjen u Dunav i Vukovar, oslikavam složenu konstrukciju skladova ploha i boje. Moje plivajuće ulice su ostaci znamenja grada u nastajanju i nestajanju, a u suštini redukcija i sinteza stvarnog, samo meni razvidnog dinamici složene fakture. Obogaćen sa znanjem, ali još uvijek ne znam kako vrijednovati umjetnost izvan vremena, zato izostavljam nazive slika, jer su u mojoj višeznačnosti suprotni vizualnom doživljaju. Imam vjerolovne oči, pa sam sve to smuljao u kašu kratkovidnih spoznaja. Samosvijest mi potvrđuje apsurd, ideologija koje se više ne prelijevaju iz izvorišta mojih interpretacija, kulturnih i političkih saznanja. Patnje sve više izbijaju na površinu, jer slike moraju dobiti svjetlo da bi vrijednost boja došla do izražaja, a moje oči vide samo polutanu. Preobrazbu trebam provesti u srcu i umu kad nema povratka, a moje samopouzdanje je poljuljano. Na završetku ovih zapisa otvoreno pitam mogu li još doprinijeti mrvicu saznanja, jer sam sveznajući dvoličnjak ovozemaljskog života. I što još reći na kraju svoje besmislene budućnosti o jeziku i načinu vremena u kojem je propujao život. A ono što sam imao reći, rekao sam vam između reda.